Dan Arefata, dan kojem mnogi svedoče. Sa zalaskom sunca devetog dana mjeseca Zulhidžeta, hodočasnici idu ka Arefatu, odnosno Brdu Milosti, koji je velik i uzvišen temelj hodočašća. To je jedan od najboljih dana i dan koji mnogi svedoče, kojim se uzvišeni Bog zaklinje u Koranu poglavlju sazvešća, rekavši dana određenog i svedoka i posvjedočenog. Dan koji je posvjedočen, to jest kojem mnogi svedoče, je dana refata, kao što se prenosi od Božijeg poslanika, mir i spas neka na njega. Od posebnosti ovog dana u odnosu na druge, jeste i to što je uzvišeni Bog u njemu prihvali, prihvatio zakletvo od Adamovog potomstva. To je dan u kojem je Bog upotpunio svoju veru i upotpunio svoje blagodati prema Božijem poslaniku, mir i neka i na njega, kao i njegovu um njegov ummet, odnosno zajednicu. To je dan u kojem se praštaju grijesi i dan u kojima se ljudi oslobađaju od pakla. On je isto dan veselje za one koji se nalaze na refatu. Boži poslanik je rekao posto onima koji nisu na hodučašću, odnosno hađu, posna dana refata iskupljuje od greha prošlu i narednu godinu. Pa na onima koji borava na Arefatu jeste da slavi veliče uzvišenog Boga, da mu ponizno pućuju molitve skruženog srca i suznog oka sve do zalaska sunca, pa će uzvišeni Bog da ih pohvali pred svojim odabranim anđelima. Rekao je Boži poslanik Miri neka na njega, najbolja molitva je molitva na dana Arefata, a najbolje što sam rekao i što su govorili Poslanici pre mene je la ilaha illallahu wahdahu la sharika le, lehu mulku lehul hamdu wa huwa ala kulli shayin odnosno nema istinskog božanstva osim Allaha jedinog on nema sudruga njemu pripada vlast i zahvala oniš oživljava i i on sve može beleži ga Tirmizi